ide znači ove godine i da ćemo imati i njegovu radnu verziju vrlo skoro na stolu. Radna skupina se sastaje, očekujemo jako dinamičan zapravo postupak izrade toga zakona, očekujemo da će biti u skoroj budućnosti isfiniširana njegova radna verzija i da ćemo do ljeta zapravo kada uđe ovaj zakon o koeficijentima u javnim službama u nekakvu zakonsku proceduru, u zakonskoj proceduri imati i zakon o radno-pravnom statusu liječnika. Tako da evo, dogovorili smo nekakve konkretne rokove, mi vjerujemo u rokove pa ćemo vidjeti sad za drugu stranu, ne možemo garantirati, ali računamo da smo svi odrasli ljudi da će to biti tako kako je riješeno danas. Zadovoljni u punom smislu te riječi ćemo biti kad vidimo da su ove stvari koje su obećane sa najviše razine i izašle u Narodnim novinama, odnosno da su se i obećanja ispunila. Dakle, vjerujemo, budući da smo dobili obećanje sa najviše moguće razine, a to je predsjednika vlade, da će se upravo preuzete obveze i ispuniti, da ćemo uredbu vidjeti do kraja mjeseca, a da će zakon o radno-pravnom statusu raditi se paralelno sa zakonom o plaćama u javnim službama.